All right, thank you for your patience. Okay, so this is Allora, questo genio. Series we've had, this is actually our last. Ovo je dio serije. Ovo je zadnje od četiri događaja ovog tjedna. Govorimo o našem partnerstvu sa Global Leadership Partnerstvom. Naši predavači su s nama, pa će nam se predstaviti Ron. Reci svima, tko si i odakle si? Evo. Ron Knopf, I live in Nashville, Ron Knopf, živim u Nashville, u Tennessee-u. Srednji Tennessee, kako to zovemo. Odrastao sam u Cincinnati, u Ohio. Živio sam u Kini. Imam tri odrasle kćeri koje su udane. Dvije od njih imaju djecu, pa imam četiri unuka. I peto unuče dolazi u petom mjesecu. Imam i sina, zove se Jonah Howe. Kad smo živjeli u Kini, usvojili smo ga. Tako da, u zadnje tri godine sam imao dosta posla. Dao sam, otišao sam u mirovinu iz Forda. Pa smo se vratili u Ameriku, usvojili smo dječaka. Naše kćeri su se poudavale. Dvije od njih su dobili djecu. Tako da, u te tri godine sam dobio i unuke. And life has been going really, really fast for me. Život se dosta brzo odvija. Pridružio sam se globalnom liderskom partnerstvu. Bio sam u Hrvatskoj par puta. Jako mi se sviđa vaša zemlja. Hvala. Dakle, oni su bili ovdje prošle godine kad je korona počela. Bilo je to dosta dramatično. Neću to zaboraviti. S nama je Steve Simpson. On je suosnivač globalnog liderskog partnerstva. Reci nam nešto više o sebi. Nas dvojica prije 7 godina smo, tada se nije zvalo ovako, počeli smo putovati po istočnoj Europi uglavnom i govorili smo o liderstvu. Držali smo seminare o liderstvu u istočnoj Europi i sada smo u Središnjoj Aziji i Bliskom istoku. Otvorili smo to i nazvali globalno liderstvo partneri. Udobili smo još mnoge predavače, sad imamo 65 predavača, svi smo volonteri. I uglavnom putujemo. Dolazimo k vama i obavljamo seminare, ali kao što smo rekli, COVID nam je promijenio planove od prošle jeseni pa i ovog proljeća. Ron i ja smo bili u Zagrebu prošle godine. As far as myself, I spent my career at Procter & Gamble. I was in ja sam radio u Procter & Gamble, čitavu karijeru. Bio sam u liderstvu, inženjerskom liderstvu i u proizvodnji. Živio sam u tri američke države, u Japanu. Otišao sam u mirovinu prije više godina. Sada konzultiram privatne kompanije, udruge, volontiram, treniram i bavim se globalnim liderskim partnerstvom. U braku sam 46 godina, imamo troje djece koje su u braku, 15 unuka. Nadamo se za koji mjesec dobit ćemo i pravunuče. Živim u Cincinnatiju, ovo je moj dom. I ja volim Hrvatsku. Bio sam već više puta i rado boravim s vama. Hvala. Ja ću se ukratko predstaviti. Ja sam Nolan Sharp, nisam Hrvat, ali jesam hrvatski zet. Moja žena Sandra je iz Hrvatske. Tu smo 20 godina, imamo dva sina, tinejdžera. Idu u hrvatske škole, srednje škole. Radim u udruzi Fokus. Prije toga sam bio inženjer. Radio sam u Silicijskoj dolini u Hewlett-Packardu nekoliko godina. Sad ćemo govoriti o tri kratke teme. Molitva za posao, za zapošljavanje. Znači, kako naći posao koji želite. Molitva na poslu usred teškoća. I molitva za one s kojima radimo. Volimo poštovati različita mišljenja. I želimo večeras iznijeti nekoliko stvari. Da budete strpljivi
možda neke stvari još niste čuli, neki novi pogledi. Volimo čuti i vaše iskreno mišljenje. Drago mi je kad ljudi govore o tome što misle o ovakvoj temi. U registracijama koje smo poslali, nadam se da ćete uživati i da će vas blagosloviti ova diskusija. Prva tema je... Is prayer molitva. Prayer for work, prayer at work. To sam spomenuo, znači molitva za posao, molitva na poslu i molitva za suradnika. Znači prvo je molitva za posao. Meni je bilo zanimljivo u anketi koju smo napravili pri registraciji, mnogi su rekli da im nije ugodno moliti se za posao. Je li to Bogu dovoljno bitno, je li to sebično? Bother God with your need for work. Smarati Boga s takvim potrebama. I dok sam razmišljao, zaključio sam u biblijskim vremenima nije bilo baš zapošljavanja u današnjem smislu riječi. Ljudi bi radili nešto što su naslijedili vjerojatno. Bili bi na farmi, radili bi, bavili bi se obiteljskim poslom. Dakle, nije mnogo ljudi tražilo poslove. Ali mislim da je Biblija puna priča o tome kako se ljudi uzdaju u Boga da se brine i ljudi se trude i rade i nadaju se Bogu dobrim prilikama. Dakle, svako vi, imat ćemo pojedinac za svaku tema, kratak prijedlog gdje možete pročitati o tome. Dakle, sjajni stihovi koji će vas potaknuti da se molite za posao. Jedan je Izreke 3:36. Ovdje je u pitanju suvremeni hrvatski prijevod koji je jako dobar. I jako je lak za čitati. Dakle, neka te ljubav i vjernost ne ostavljaju. Veži ih sebi oko vrata, upiši ih u svoje srce. Tako ćeš steći naklonost i dobro ime pred Bogom i pred ljudima. Vjeruj Bogu svim svojim srcem i ne oslanja se na vlastiti razum. Što god radiš, misli na njega i on će te voditi pravim putevima. To je zanimljiva kombinacija. Ako učiniš ovo, ako te vode ljubav i vjernost, onda ćeš imati milost pred Bogom i čovjekom. Izreke su odlična knjiga kada tražite posao, razmišljate o karijeri i o životu koji je pred vama. I nisu to čarobna obećanja koja kažu da će sve biti u redu, nego kaže evo kako Bog odgovara kada živimo po njegovim putovima. Tako da kad se pouzdajemo u njega, možemo kasnije reći, evo vidim, Bog mi je pokazao milost, dao mi je posao, moj put je ravan i pravi. Dakle, Izreke je sjajna knjiga za čitanje. Ima 30 poglavlja, 31 poglavlje. Ljudi je uglavnom pročitaju tijekom mjesec dana, poglavlje na dan. Odličan biblijski primjer, jeste kratka knjiga, pročitate za 15 minuta, to je rutina knjiga. Ona je bila udana, nije bila Izraelka, bila je udana za Izraelca koji je umro, koja je odlučila sa svojom svekrvom, Naomi, otići u Izrael i vjerovati da će se Bog brinuti za nju u razdoblju gladi. Ruta je primjer Božje brige u starozavjetnom zakonu. Bio je jedan zakon koji je rekao da kada žanjete, ostavite nešto iza siromahi. Ruta je više puta otišla vidjeti kako se Bog brine za nju na taj način. To je bilo vrlo moćno i nevjerojatno. Dakle, to je par misli, par mojih misli o tome. O biblijskim stihovima i za posao, biblijska priča koju možete pročitati. Zamoliti u Steve'a i Rona. Sjećaš li se kada si se morao moliti, nađeš posao. Da nađeš posao i uzdati se u Boga. Kako je to išlo? Mnogo primjera. Kada sam završio fakultet, bila je to dobra godina. Imao sam 9 ponuda kad sam počeo. Tako da mogao sam birati. A svaka mogućnost donosila je nešto dobro i loše. Svakako sam se morao mnogo moliti da bih odlučio što ću.
that was going to be good for me and kako će to biti dobro za mene i za našu obitelj. Kada sam izlazio sa svojom sadašnjom ženom, morao sam razmišljati o budućnosti. Tako da sam se morao moliti za to. U cijeloj karijeri, kad sam mogao promijeniti neki zadatak i naći neki novi posao u firmi, uvijek sam se molio, jer budući da jedino Bog zna budućnost, a mi ne, vjerujem da će nam on pružiti mudrost. Neću čuti glasove, ali imam mir u srcu da me on vodi. I recimo, to sam osjetio kad smo odselili u Japan. Mnogo smo se borili, žena i ja tada, da to bude nešto što će Bog upotrijebiti. Svaki put sam se molio, ne samo za vrstu posla, nego i kako će nas Bog upotrijebiti. I nama je odlazak u Japan bio misijsko polje, da u drugoj kulturi služimo ljudima. Dio motiva, selidbu. 6 puta sam se selio po Americi i preko oceana. Svaki put rekao, Bože, nemoj me samo dati što želim, nego što trebam i što želiš da učinim. Jer ono što želimo, djeca traže što god hoće. Ali vi ste roditelji, nećete im uvijek dati ono što žele, nego što im treba, što je dobro za njih. I to vjerujem i Bogu da će dati. On je otac, zna najbolje. Dakle, često sam se molio za svaki svoj posao koji sam radio. Hvala. Ron, imaš ti neku priču? O da, slična priča u mnogome. 2012. Worked in a capacity at a particular factory actually in Cincinnati, Ohio. Radio sam u tvornici u Ohio. I didn't like the environment, the nije mi se sviđalo kako to ide. Sredina je bila loša. Šef je bio jako naporan. Vidio sam priliku da promijenim karijeru. Da se vratim u inženjering. Some engineering responsibility, but a lot of operations. Ja sam radio u operativi, znači nešto je bilo inženjering, ali da sam se vratiti na korijene i vratiti se na inženjering. Otvarao se posao glavnog inženjera u Kini. Molio sam se, otišao na intervju i odbili su me. Rekao, dobro, Bože, očito ne trebam ići u Kinu. Malo sam se i ljutio, jer bio sam pobjeći od posla koji sam imao i veselila me ova nova prilika. Za mene je to bila korisna situacija. Neki 90 godina kasnije nazvali su me i rekli, još uvijek želiš u Kinu, imamo drugi posao za tebe tamo. Ispalo je da je još bolji od onog koji sam mislio. Inženjerski posao bio je samo preseli se na drugi posao i radi nešto drugo. Ali ovo je bilo promaknuće. Dali su mi mnogo bolji posao koji mi više odgovarao, ali morao sam preseliti u Kinu. Imao sam snove i vizije o tome kako ću svjedočiti Kinezima i činiti dobre stvari za Gospoda. To se dogodilo, ali ne onako kako sam ja mislio da hoću. Ali opet, ja sam pokušao razmišljati ono što ja smatram da trebamo učiniti ili želim učiniti. A Bog je rekao, evo što ćeš zapravo raditi. I ispalo je da je to veliki blagoslov. Hvala. Prije nego što nastavimo, sjetio sam se, tražite ljude da se mole za vas, za posao. To je moćna stvar. Danas je nam ovdje je Mihael Krekvo. Imamo ovdje izbjeglice, ljudi koji su došli u Hrvatsku. Ima jedan čovjek za kojeg smo se dugo molili da nađe posao. Sad možemo radovati s njim kao crkva što je našao posao. Sjetimo se izreka, sjetimo se rokovnog primjera. Idemo se moliti, vidjeti što je molitva za posao, o čemu se radi. A postupak. Ako razmislite,
provodimo najbolje dane, najboljih godina života na poslu. Nam se ne sviđa, ali to je to, to je tako. Iako su to te godine odvojene od naše vjere, tada je to naš gubitak. Gubitak je za ljude oko nas, s kojima smo stalno u kontaktu, i mislim da je to gubitak za svijet. Jer Bog želi da radimo sve za, kao za njega u svim situacijama. I kada molimo Otče naš, tražimo da Božje kraljestvo dođe i da se njegova volja čini na nebu kao i na zemlji kao i na nebu. Dakle, naš posao koji radimo je veliki dio onoga na zemlji. Sjećate se i Dražena Glavaša, osnivača udruge Partner. On je napisao svoj doktorat, doktorsku tezu na temu vjernikovog rada prema poslu. Odnosno prema poslu. Nazvao ga je vjernik nedeljom, ateist ponedeljkom. Jer vidio je veliku nepovezanost među mnogima između onoga što činimo kad idemo u crkvu i onda kako se ponašamo tijekom radnog tjedna. I stih kojih sam se sjetio bio ovdje Filipljanima 4:6-7. On kaže, ne brinite se tjeskobno ni za što, već molite i tražite od Boga sve što vam treba. A kad molite, uvijek i zahvaljujte. I Boži mir koji je iznad svakog ljudskog razmišljanja, čuvat će vaše srce i vaše misle u Isusu Kristu. To je značajan stih jer kaže, ne brinite se tjeskobno ni za što, već uvijek molite. Znači u svakoj situaciji, i ako ste 40 sati tjedno na poslu, mnoge situacije u našem životu su vezane uz posao. U svim tim situacijama trebamo moliti. I tu je i obećanje. A Boži mir, koji je iznad svakog ljudskog razmišljanja, čuvat će vaše srce i vaše misle u Isusu. Meni je jedna od najdražih priča, čak u Bibliji, gdje mogu vidjeti kako se neko u tišini moli, u teškoćama, jeste primjer Nehemije. Nehemijina knjiga nalazi se u drugom Starom Zavjetu, govori o mukama naroda nakon što je prognan. Nakon izgnanstva sad se narod vraća. Nehemija je bio sluga kralju Artaksersu prvom. Ova fotografija je reljef gdje je on zapravo. Ovo je kralj Perzije, veliki car. I Nehemija ga je služio, što je bilo dosta zastrašujuće, jer ako služite kralju, a ako u njegovoj prisutnosti niste veseli, on bi vas mogao ubiti. I Nehemija je bio tužan pred njim, jer čuje da je Jeruzalem razoren. I kralj ga pita, zašto si tužan, zašto nisi veseo? Pa ne mogu biti, jer moj grad je razoren. Pa ga je kralj pitao, što želiš učiniti? Kralj, najmoćniji kralj u tadašnjem svijetu pitao je što želiš učiniti, to je jedan mali stih. I pomolio sam se Bogu nebesa i rekao kralju, ako ti je ugodno, pošalji me da obnovim grad. Kratki mali stih, vjerojatno ga je iznenadilo, ali sudbina naroda je ovdje visila u koncu. On se pomolio i odgovorio je kralju u moćnom autoritetu. I Bog je čuo njegovu molitvu i dao mu milost pred kraljem. Sad bih pitao Rona, Ron, jesi li se ti kada trebao moliti pred nekim vodećim ljudima u Fordu, gdje je molitva značila mnogo u toj situaciji? Odgovorit ću na pitanje. Ali nije neka velika situacija. Ovako je samo ispalo kod mene. Nisam siguran da jesam li se toliko molio u tom trenutku, ali stih u prvoj Solunjinama 5:16-17. Radujte se uvijek, molite se bez prestanka. I razmišljao sam kako se moliti bez prestanka. Idem na posao svaki dan. I stvarno ima puno posla, sva što se događa. Odluke se donose. Ovo je nemoguće. Kako se moliš bez prestanka? Pomislio sam. Pa. I pitao sam to i svoju kćer.
She's always in touch with the Lord and she prays. Ona je dobra, ona je uvijek u dodiru s Bogom. She's amazing to talk to. She'll give you some stories. Divno je razgovarati s njom. And mnogo je toga naučila u razgovorima s Bogom. Rekla je, evo što ja činim u školi. Every time I walk through a doorway, I say a little. Kad prođem kroz neka vrata, izgovorim molitvu. And I thought, well, you know, I probably attend 15 meetings a day. Ja do idem na 15 sastanaka dnevno. Znači, bar dvoje vrata po sastanku. Pa sam usvojio to. Taj program, kada prolazim kroz vrata, da se mogu fokusirati nekog dana. Dogodilo se nešto nevjerojatno. Kažem, nije bilo veliko nešto, niti veliki problem, ali tjeskoba, unutarnja tjeskoba u mojem tijelu, počelo je nestajati. Jer sam se stalno podsjećao. Gledaj, ja ovdje razgovaram s Bogom. Ovo je nešto veliko. Veće je od posla. Veće je od bilo čega. Veće je od problema. Ja razgovaram sa stvoriteljem svemira. Dok prolazim kroz vrata. Nije li to sjajno? I ona čuje. To se dogodilo. Moj unutarnji mir na poslu se promijenio. Mogao sam biti mirniji, manje tjeskoban. I bio sam kao radnik mnogo sretniji. To je divna, kratka, duhovna praksa. I koja se sigurno isplatila u tom životu. Steve, imaš ti neku situaciju gdje si se molio za probleme na poslu? Malo mi je bilo poput Nehemije. Čim sam kako sam pomislio da me Bog vodi u Procter & Gamble i pomislio sam to je posao u kojem sanjam. Unutar prvog tjedna sam ga zamrzio, taj posao. I evo zašto. Posao koji su mi dali bio je jedan nemoguć problem. Dva iskusna inženjera već su doživjeli neuspjeh. I ja sam trebao doći i to riješiti. Drugo, nije bilo u mom gradu. Znači svaki tjedan sam morao putovati. Osam tjedana sam putovao i osmog tjedna, u petak su mi rekli da se selim u taj grad. I onda sam već živio tamo idući tjedan. Dakle, bio sam udaljen od djevojke, od doma, da bih riješio nemogući problem. I bio sam siguran da ću propasti. To sam jedino vidio, to više. Imao sam taj problem. Išao sam putem, hoću li ići putem propasti ili idem na drugi posao, ali kako će to izgledati u mojem životopisu? Da sam dao otkaz nakon mjesec, dva, i to iz Proctora Gamble-a. Dakle, bio sam očajan za Bogom. Provodio bih dio vremena na poslu, odlazeći u skladište ove tvornice, moleći se na glas. Gospodine, treba mi pomoć. Mislim da padam, propadam. Jesi mi ti pozvao ili ne? Ti zaista želiš ovo za mene ili ne? Jer sam te krivo čuo. Sjećam se da mi je Bog rekao tu si gdje trebaš biti. I nešto ćeš naučiti. Pa sam se dogovorio s Bogom. U redu Boga. Pomozi mi da proživim jednu godinu ovdje u ovoj kompaniji. Onda ćemo odlučiti hoćeš li mi povesti drugamo ili je ovo za mene. Ali daj mi nešto mudrosti kako da riješim ovaj problem. I što je bilo? Nemogući sustav je bio nemoguć. Nije uspio. Ali evo kako sam ga okrenuo uspjeh. To je bila Božja mudrost. Išao sam dokazati da ne može. Jer rekao, ako ne uspije, idem pokazati zašto ne može uspjeti. I dokazati. I to će biti moj uspjeh. I uspio sam u tome. Na kraju su svi uspjeli, se složili. Da, ovo je nemoguće, ne može uspjeti. I onda je postalo bolje na poslu. U među vremenu, moja djevojka tada, zaručili smo se, venčali, doselila se k meni. Na kraju prve godine, bio sam zadovoljan. Bio sam sretan. Jedno sam se vratio u Cincinnati. Ali ostao sam 33 godine. Ali trebao sam tu prvu
godinu preživjeti tamo. To je bilo najteže. I Bog mi je govorio, budi strpljiv, prvo, imaš što naučiti. I drugo, pouzdaj se u mene. Volim govoriti o Bogu. Mnogo toga mogu reći. Znamo da je suveren. I znamo da već zna što nam treba. Bolje nego mi sami. Druga stvar je, on je osoban. Volim reći, znati nešto o Isusu nije isto što je poznavati Isusa. I ako ga poznajemo, on je naš najbolji prijatelj. Možemo li izliti svoje srce pred najboljim prijateljem? Da, on nas želi čuti. On već zna što nam treba. Ali u našoj molitvi mi pokazujemo da mi trebamo njega. Nije samo što nama treba. Nama treba on. I u njegovoj suverenosti mi pokazujemo pouzdanje da će nam on pokazati pravi put. Kao što otac pita svojeg oca, jer otac bolje zna. I Bog itekako zna bolje. Dakle, trebao sam se osloniti na Boga da prođe ta prva godina. To nije bilo zadnji, ali bio je veliki koji me je doveo ovom. Dakle, Bog se pobrinuo za svoj posao u Procter & Gamble. O da. Last one. This will leave us a lot of time for discussion. So if imat ćemo dosta vremena za diskusiju. Keep a mental note of anything you'd like to bring up. Tako da upamtite što želite spomenuti za diskusiju. Posljednja stvar je molitva za suradnike, za kolege. What is our presence in the lives of people we work with? And I think it's one thing. Kakva je naša prisutnost među ljudima s kojima radimo? Ja radim u fokusu i u partneru. I nama je bitno povezati naš život i posao. Ali isto tako i naš život sa ljudima s kojima radim. Posao nas spaja sa ljudima koji su različiti od nas. I često u životu, uz obitelj, uz prijatelje. Provodimo sve više vremena s ljudima poput nas. Ako ste vjernik, onda s vremenom ćete oko sebe imati sve više vjernika. Ali posao je uglavnom ono mjesto gdje ćete stalno biti u dodiru s onima koji vjeruju nešto drugačije ili ne vjeruju ni u šta. I vjerojatno ste osjetili da vas promatraju, da nas promatraju. Suradnici, klijenti i partneri, oni će primijetiti naše ponašanje. Vidjet će, slažali se s onim što govorimo o sebi. I onda ima kršćana koji znamo biti dosta glasni na poslu. Mislim da će im se suditi činili uvijek dobro. A mnogi se utišaju i ne žele dati bilo kome razloga da se ljuti na Boga zbog nas samih. Dakle, da pogledat ćemo par jedan tekst, onda ću ispričati jednu priču koja će nam pomoći u tom. Ovo su meni najdraži stihovi iz 1. Petrove 3. Where it says, who is going to harm you if you are eager to do good? But even if I ko vam može nauditi ako ste predani u tome da činite dobro? Čak i ako trpite radi dobra što ga činite, blagosloveni ste. Stoga ne bojte se njihovih prijetnji i ne strepite. Častite svojim srcima Krista kao gospodina. Uvijek budete spremni odgovoriti svakome ko vas upita za razlog nade koju imate. Učinite to s blagošću i poštovanjem. Imajte čistu savjest, tako da ako vas ljudi optužuju, oni koji kleveću vaše ponašanje u Kristu, biće posramljeni. Ovi stihovi govore da hrišćani uvijek treba biti spremni dati odgovor. Svakome tko pita kakva je to nada, ako neko pita što je to drugačije u tebi, zašto činiš ovako, što je tvoja vjera, imamo zapovjed u Bibliji da trebamo spremni dati odgovor i govoriti o tome. Pa ne treba biti nešto što nas treba stišati. Ali kaže, učinite to s blagošću i poštovanjem i mire savjesti. Znači, ako ljudi budu govorili loše o vama, da im bude krivo.
da vas nisu trebali klevetati, jer, jer radite vaše riječi i vaš život se slažu. Zato mi je to jedan od najdražih stihova o prisutnosti kršćanina na poslu. I ako se pitate, a kako da odgovorim, o čemu govoriti, o čemu govoriti, gdje započeti, koja je poanta, sjedit će vam se ovaj dijagram, možda ga niste vidjeli do sada. Ovo mi se često koristimo u fokusu. Ovo su četiri simbola koji će vam pomoći da vrlo brzo objasnite o čemu se radi. Prvo, ljubav. Bog nas voli. Ima plan za naš život. Drugo je simbol podjele. I kaže, odvojeni smo od Boga zbog grijeha. Znači, Bog nas voli, ali drugo, svi smo sagriješili. I treće je križ. Isus je rješenje koje je Bog dao za naš grijeh, što je poslao svoga sina, da ne bi osudio svijet, nego da bi ga spasio. Četvrto je pitanje, gdje moramo prihvatiti Kristov dar, da više ne bismo bili odvojeni, odijeljeni od Boga. Možete to objasniti tako. Naravno, možete ići u puno više detalja, u biblijske stihove, priče, ali osnovna poruka je vrlo jednostavna. Vidimo u Bibliji da imamo razloga govoriti o nadi koju imamo. I vrlo brzo, ukratko, bio sam u diskusiji koju je Kristijan vodio prije koji tjedan. Vrlo zanimljiv par u Novom Zavjetu, koji se pojavio na više mjesta, bračni par, zovu se Akvila i Priscila. Oni su zapravo bili mali obrtnici. Imali su obrt, izrađivali su šatore, odnosno nije baš jasno jesu li šatore ili da nastrešnice cerade. Dakle, imali su svoj obrt, proizvodili su takve stvari. Selili su se naokolo na razna mjesta, jer spominje ih se u više mjesta. Svaki put kad bi se selili, bavili su se svojim poslom. I osnovali bi neku crkvu koja bi se sastajala u njihovom domu i bila bi im platforma za službu. Siguran sam da bi veliki dio njihovog posla i svjedočanstva za Krista imao veze sa klijentima. Vjerojatno su jako dobro radili svoj posao i znali su kako upotrijebiti svaku priliku kao u prvoj Petrovoj da govore o svojoj nadi koja je u Kristu. Tako da, možda će biti malo dubljih priča, ali Ron i Steve imaju fascinantna iskustva. Ovo su glavni razlozi zašto sam ih pozvao, da bi obojica mogli govoriti o svojim iskustvima, o tome kako biti na radnom mjestu i donositi evanđelje kroz sve to. Ovo je posljednji slajd. Da ih možete bolje vidjeti kada govorite. Pa da vidimo. Steve. Ron, ajde prvo Ron. Steve pokazuje Rona. Recimo, što si doživio kada si poslan u Kinu? Ispričaj kako je to. Što tamo navodno smiješ i ja ću ovo reći, onda dajte. Velike američke korporacije nisu baš poznate što baš, a posebno njihovi direktori i menadžeri nisu baš oduševljeni time da otvoreno govore o svojoj vjeri i da utiču ljude oko sebe. Tako da Ron, što se dogodilo? Pričaj nam o tome. Istina je to sa velikim korporacijama. Mislim da se plaše tužbi, pa pokušavaju da sve bude samo poslovno. Ali mnogi ljudi su vjernici. Imaš vjernike na sve strane. I u američkim korporacijama, znate ko su? Ali znaju, uglavnom su tihi, ne govore.
Anyway, so then at one point I go to China. U jednom trenutku otišao sam u Kinu 2012. Stigli smo. I zbilja je drugačije. Nema crkava. Bila je jedna crkva u velikom gradu od 37 miliona ljudi. I believe it was Catholic based. Mislim da je to katolička crkva bila. Svećenika je postavila država. Wow. I propovedi su se morale odobravati. Bilo je dosta sterilno. Jer su to dobre priče. Jedan sam otišao, bilo je zanimljivo. Posjetiti, ali otkrio sam. Da kad su se razdijelili u manje grupe, tu je bilo mnogo vjernika u malim grupama. Bilo je to ohrabrujuće. Ali bila je tu velika praznina. Za nas 14 koji smo navikli na crkveni život i na zajedništvo. Ja sam bio prvi iz svog tima, tako da... Uskoro smo doveli još 26 osoba iz cijelog svijeta, uglavnom iz Amerike, koji su došli sa svojim bračnim drugovima. Pa sam upoznao i druge iseljenike i pitali smo se kako ćemo sa zajedništvom. I žena mi je rekla, otvorit ćemo svoju crkvu. Otvorit ćemo svoj dom i proučavat ćemo Bibliju. Vrlo jednostavno. Oboje smo članovi BSF-a, znači zajednice za biblijsko proučavanje preko 10 godina. I počeli smo otvarati svoj dom. I postalo je gotovo viralno. Znalo je doći i po 90 ljudi. Moj stan je bio nekih 250 kvadrata, što je solidno za stan. Really big place here. Right. But still, 90 people. Znači 200 kvadrata. Dobro što smo bili u tropskoj zoni. Pa nije bilo hladno nikada, zime nisu hladne. A ljeto su vrlo vruće. Pa smo našli prostor i izvan kuće. I na kraju, Bog je stvorio obitelj vjernika koji su se okupljali iz raznih vjerskih sredina. Nikog nije bilo briga, jeste li nekad bili nešto drugo, prezbiterijanac, baptist, nije bilo bitno. Sve te vjere koje postoje, suzdržat ću svoje mišljenje, jer zbunjuje me koliko je toga svega. Biblija je jedna. Dosta je dosljedna. Tako da problem su mi razne denominacije. Ali eto, otvorili smo kuću ljudima na biblijsko proučavanje. Išlo je jako dobro. I nastala je vrlo bliska zajednica. Niko više nije ondje. Svi su se vratili u Ameriku. Ali i dalje razgovaramo, sastajemo se preko interneta. I bilo je to divno održavati zajedništvo s tim ljudima. I to su bili moji suradnici i u Americi. Tako da. A nikad nismo razgovarali o tome, a sada otkrijem. Dakle, to je bilo divno iskustvo. Najbolji dio priče, nakon jednog godinu dana, čovjek iz drugog odjela, čovjek iz Koreje jedan, prošao je neki seminar, a on dizajnira bočne strane auta, čuje za grupu, pridružio se i postao nam pastor praktično. Tako da nisam morao pripremati za takve stvari. Ja nisam baš sjajan u tome, nisam pastor. On je dodao novi element u to, koji je bio divan. Ima još jedna priča o svjedočenju, jer to mi je bitno. Jednom prilikom
za Božić. Ušao sam u svoj ured i rekao mi je sretan Božić. Rekao, sretan Božić. I onda sam shvatio. Bog mi je rekao, moramo razgovarati više o Božiću. Što Božić tebi znači? Kaže, obitelj se sastaje, ima darova, slavi se, veselje. Da, da, slažem se, to je super kod Božića. A on pita, što tebi Božić znači? Odlično pitanje. Razmišljao sam kako postavljati duhovna pitanja, jer na koncu želim reći tko je Isus. Ali ne možeš samo zaskočiti nekoga. Ej, Isus je ovo ili ono. Rekao, pa mislim da Božić je tu jer nam treba Uskrs. Kaže, ha, čudan odgovor. Zapravo se sve vrti oko Uskrsa. Imamo Božić da bismo mogli imati Uskrs. Što je dovelo do pitanja Velikog petka, Uskrsnuća. Što je to značilo da je Isus umro? Zašto je Isus? Isus se morao roditi da bi umro. Tako da je razgovor je tekao jako dobro, bolje nego što sam mislio. I na koncu ovaj mladić. Govorili smo o strategiji i financijama na sastanku. To je bila tema sastanka. I pri kraju sastanka sve se promijenilo. Sa tim, sretan Božić. Čovjek se vrlo brzo obratio Kristu. Unutar tjedan dana. Molio je Boga za oprost. Upoznao je Isusa. Naravno se roti. Još smo sjajni prijatelji. Stalno komuniciramo. I divno mi je kako raste u Kristu. Htio sam to reći jer kaže budite spremni. Ponekad mislim da moramo ciljano biti spremni. Razmišljati o dobrim pitanjima koja će možda dovesti do duhovnog razgovora. Da ljudi mogu to prihvatiti i da ih zainteresira. Odlično čuti to što si imao tako veliku priču gdje je Bog upotrebio ono što si imao i to što si bio u tom trenutku. I kad si rekao da sam sretan Božić, sjećam se, kad sam je radio Hewlett Packard, imali smo molitvenu grupu. Sastavili smo se svaki par tjedana i molili se. To su bili ljudi koji su uglavnom bili aktivni u vjeri. Ali potkraj moje posla tamo, postalo mi je jasno da će nas možda zatvoriti ili rasprodati, da će se nešto promijeniti. I budući da smo već imali molitvenu grupu, kad se to dogodilo, mnogi ljudi koji niste očekivali, počeli su dolaziti na naše sastanke. Jer svi smo se plašili, svi smo se pitali što će biti dalje. Dakle, pripremljenost, ulaganje u to, kad ne znate. I cijela atmosfera na poslu se promijeni. Razgovori više nisu bili samo o novcu, nego o ozbiljnim pitanjima o tome. Ne znam što da mislim o ovome ili onome. Nikad ne znate kako će se brzo stvari promijeniti. Tako da je dobro spremiti se. Steve, čuo sam neke tvoje priče prije više godina. Volio bih čuti još. Tvoje iskustva o molitvi za suradnike. Kako biti Krist pred njim. Imao sam mnogo prilika da svjedočim o Kristu. Evo jedna priča koja mi mnogo znači. Bio sam u uredu u kasnim 70-ima. Radio sam u uredu s jednim čovjekom židovom koji je bio nominalni židov. I on je radio dakle, dijelio smo ured, bio je dosta arogantan, bio je jako pametan. Da je gledao s visoka na ljude koji nisu bili pametni poput njega, pa i na mene. Bio je to napeto odnos jer nije me baš poštovao, niti bilo koga drugoga. Čuo sam mnogo o njemu, zove se Joel, rekao, gospodine, ovo mi se čini poput nemogućeg zadatka, ali evo, daj mi neke ideje.
Volim čitati stari zavet, pa sam ga počeo pitati, došao sam u uredu. Rekao, hey Joel, ti znao da u postanku ima ova priča? On se nasmije, rekao, ne Steve, ne, zašto čitaš postanak? To je Tora, ti si kršćan. Ne, postanak je vrlo bitan kršćanima. Ja vjerujem da je cijeli stari zavet ukazuje na židovskog mesiju. Tako da ga čitam mnogo. Par tjedana kasnije ponovo bih to napravio. E, čitam izlazak. Stalno sam to činio, konačno je rekao. Steve, malo me je sramota. Ti kršćani znaš više o Tori nego ja, židov. Rekao, pa možeš poduzeti nešto. Čitaj ga. Kaže, dobro. Možda i hoću. I počeo čitati stari zavjet. Na koncu smo završili projekt, razvojili smo se, ali došao je u kontaktu sa mnom, rekao, Steve, imam pitanja. Ajde, idemo na ručak. Razgovarali bismo o tekstovima o starom zavjetu, objašnjavao bi. I uvijek bih htio pokazati kako ukazuje na Krista. Znam da, evo što ja vjerujem. Znam da ti ne vjeruješ, ali ja vjerujem ovako. I dok je čitao, rekao je, znaš što? Sad nekako kriv se osjećam što nisam išao u sinagogu. Pa, odi onda. Počeo je odlaziti u sinagogu. Na koncu imao toliko pitanja da sam pozvao još nekog, jednog mesijanskog rabina, da dođe s nama razgovarati. I on je obojicu poučavao o Starom Zavjetu. I zajedno smo učili. Došao je do kraja Starog Zavjeta i pozvao me i rekao, Steve, sad ću pročitati Novi Zavjet. Dobro, Joel, samo naprijed. Javi mi ako budeš imao pitanja. Počeo je čitati. Je šokiran. Iznenađen s pričama koje su bile toliko različite od onog što je on učio o kršćanstvu. Sastajali bismo se, razgovarali. Konačno, u jednom trenutku, a cijelo vrijeme se opirao. Rekao, ako ja postanem vjernik, kršćanin, izbacit će me iz židovske obitelji moje, odvojit će me od zajednice. Rekao sam, shvaćam Joel. Jedno me je nazvao, rekao, Steve, gotovo je. Što je gotovo? Ja sada vjerujem da je Isus Mesija. Rekao sam, zašto? Zašto vjeruješ? Jedno mi je objasnio. Uz to sve znanje koje je stekao, imao je problem, nešto što je rabin rekao u sinagogi. I to je rabina. I rabin u odgovoru mu nije bio dovoljan. Kada je shvatio koje su tu rupe u njegovom uvjerenju. I vidio je kako je Isus popunio te rupe. I rekao sam, ajde da se nađemo. Narednih godinu dana smo se sastojali redovito, proučavali Bibliju. I poučavao sam ga. I objasnit ću. Od mojih prvog pitanja o nečemu u postanku do tog trenutka prošlo 15 godina. On i ja smo 15 godina razgovarali. Druga stvar koju ne znate o njemu, kad sam ga upoznao, imao je jedan tjelesni problem. Nisam znao, nije on nije znao tada. Ukratko, otkrio da ima multiplu sklerozu koji ide na gore. Cijeli život je zdravlje propadalo. Prvo je imao štap, pa onda kolica, pa električna kolica. Na kraju se nije mogao ni hraniti sam. Ali je dalje radio. Unajmljivali su u kompaniji ljude da mu pomažu. Jer njegov um im je trebao, nije htio prestati raditi. Nazvali su me kad imao 59 godina. Žena me nazvala, Steve, Joel je u bolnici. Otišao sam u bolnicu. Ona nije bila ondje. Spavao je. Vjerojatno je par dana bio bez svijesti. I pomolio sam se ondje za njega. I on se probudio. Ugledao me, nasmiješio se. 2 sata smo razgovarali. Tjednima nije razgovarao 2 sata. Razgovarali smo i na koncu, evo što mi je rekao. I to je 1. Petrova 3.15. Kaže, kršćani su mi godinama prilazili, pokušavali me pretvoriti u kršćanina, sve sam ih odbijao. Svi su me htjeli obratiti i ja sam ih odbacivao.
Htio sam tako i s tobom. A zašto? Ali ti si moj, eto, duhovni otac, ne vjerujem u to, ali ti si osoba koja me je dovela Kristu. Znaš zašto sam tebe slušao? Poslušao, a nikog drugog nisam. Ne, ne znam. Ti me nisi prisiljavao ni na šta. Ti si mi govorio stvari, davao mi činjenice, istine. Onda si mi dao da te pitam i odgovarao mi na pitanja. Ali nikad nisi rekao, moraš ovako, moraš onako. Ti si me vodio i lagano, pokazivao mi ljubav tu gdje jesam. I na koncu, ta tvoja ljubav i tvoje odgovore na moje pitanja doveli su me da vidim istinu i vjerujem. Bilo mi je drago što mi je to rekao i podsjetio sam se da ono što činimo trebamo činiti blago i s poštovanjem. Ali svakako se molite, molio sam se za njega. Još se molim za njegovu ženu koja se nije obratila. Dva dana kasnije umro je. Bio sam mu na pogrebu i upoznao sam njegovu pastora sam upoznao u mesijanskoj crkvi u kojoj je išao. I razgovarali smo mnogo toga, otišli smo na ručak. Razgovarao sam s njim o prvih 15 godina sa Joelom. On mi je govorio o drugih 15 godina s Joelom. Znači, govorili smo o 30 godina njegovog života, njegovog kupanja. Kad se pitate zašto sam na ovom poslu, zašto me je Bog stavio u Procter & Gamble, ako ništa drugo, barem zbog Joela Kona. Sve drugo je nebitno. U usporedbi sa hodom kojim sam doživio sa svojim prijateljem kada sam ga doveo Kristu. Nevjerojatna priča. Divan podsjetnik kako trebamo vjerovati Bogu, ne odustajati, ali uvijek imati poštovanja. I to zna biti problem mnogima. Radije bismo mnogo lakše krenuti ekstremno ili ne reći ništa ili biti glasan. Ali trebamo se moliti jer to traje. Trebamo se moliti za ljude i to je sjajna priča. Drago mi je što vidim da smo prošli ovaj programski dio. Sad je diskusija otvorena. Možete napisati pitanje u chat, hrvatskom ili na engleskom, možemo prevesti. Možete se pokazati na kameri. Možete pitati što god želite. Nema razloga. Znači, bilo koja tema koja se tiče Biblije, molitve na poslu. Recite nam što vas zanima. People are thinking, did either of you ever get in a little bit of hot water based on praying at work for work? Jeste li kada dospjeli u nevolje zbog molitve na poslu, za posao? No, I never did. Ne. And one of the things that I did in my office is u svom uredu bih služio sam sa stvarima u svojem uredu da pokažem da je ovdje kršćanin. Ja sam jednom na nečijem vjenčanju, dali su mi jedan mali drveni križ. I držao sam ga na stolu. I otkrio sam da je to magnet za ljude. Ne za sve. Ali neki ljudi bi došli samo razgovarati sa mnom o osobnim stvarima. Jer vjerovali su da vjerujem Bogu i da se zanimam za njih i tako su počeli mnogi razgovori. Kompanija to nije nikada sprečavala.
samo smo trebali imati poštovanje prema poslodavcu, što i jesam činio. Služio sam se diskretno svojim vremenom, znači za vrijeme ručka, poslije posla, pa ipak bio je to signal i morao sam to tako i živjeti. Kad tako nešto stavite, onda morate i živjeti u skladu s time. Jer ste inače licemjer. Do you ever get in trouble, Ron? Ron, jesi ti kada imao problema? Pa ne mogu reći da jesam. Uvijek sam se trudio dobro živjeti, predavati sve Bogu. Osjećao jesam pritisak. Kako da to izrazim? Sjećam se jedne priče. Trebali smo se sastati s jednim važnim direktorom. Trebao je to biti loš dan jer rezultati su bili jako loši. Došao je šef i rekao, rekao mi je, svi odlaze na sastanak, sa njime ti ne ideš. Rekao, dobro, zašto? Jer činilo mi se da me zaobilaze. Što god se dogodi, ti ćeš reći istinu. Na ovom sastanku možda ne želimo baš otkrivati istinu. A ti voliš da se istina vidi. To sam shvatio kao kompliment. Jer možda su htjeli sakriti istinu da sačuvaju posao, ali znao je. Nije me htio dovesti u neugodnu situaciju ako me se direktno nešto pita. Ja bih rekao istinu koju znam. Nije me htio dovesti u tu situaciju. Tako da vjerojatno nije baš bio najbolji sastanak. Imali smo jedno sjajno pitanje. Možeš nam reći kako naći posao? Mnogi ljudi u Hrvatskoj imaju problema s time, ja osobito. Vi ste postigli mnogo toga obojica, ali sigurno ima ljudi koji su vam bliski, koje znate, volite, kojima je teško naći posla. Ili možda se bavi poljem gdje je teško naći posao. Imate neku ideju kako moliti za ljude? Jer to je malo šire pitanje. Kako savjetovati osobe koje ne mogu naći posla? Well, as Ron quoted before, you quoted... Kao što je Ron ranije rekao, uzdaj se Boga svim svojim srcem. Ne oslanjamo se na vlastito shvaćanje, jer naše shvaćanje je ograničeno. Na svim svojim putevima priznaj Boga. Što to znači? Da li će nam dati sve što želimo? Ne. Daće nam što trebamo. Kad se molimo, postoji barem tri odgovora koje nam Bog daje. Da, ne i čekaj. Mi nećemo uvijek znati koji je odgovor. Ali to je pitanje srca. Hoćemo li vjerovati da će se Bog pobrinuti za naše dobro? Ne znam o mehanici zapošljavanja. To je sad već druga tema skroz. Ali što se tiče pouzdavanja u Boga, daj sve od sebe i trudi se biti najbolje što možeš. Ali otvori ruke Bogu i reci, tvoja volja, ne moja. I ljudima govorim, kad govorim o tome kako se obučiti za naći posao, imajte samopouzdanja i ponizni. Znači, budite uvjereni, znajte ko ste, što znate, koji su vam talenti i vještine i želite da ljudi to znaju. Jer trebate donijeti i vrijednost poslodavcu. Ali to ide u paru s poniznošću. Čak i tada znate da možete naučiti još mnogo i spremni ste učiti. Osoba koja je arogantna ili koja nema dovoljno samopouzdanja, neće ni poslodavac imati uvjerenja u vas. A osoba koja nije ponizna ili previše ponizna, ne vjeruješ u sebe, tako da treba naći ravnotežu između samopouzdanja
sigurnosti i poniznosti. I dio moje samopouzdanja nije u moje vlastite talente i vještine, nego u onoga što Bog može učiniti u meni. Vjerujem da nam svima je dao nešto. Rekao je u Efežanima, jer mi smo njegovo djelo, stvoreni u Kristu, za dobra djela. Ona nas neće spasiti, neće nam dati vječan život. Ali on nas je stvorio da činimo stvari i da ima zadatke za nas. David's playing, do not neglect your workmanship. You will fulfill the... David Blaine kaže, nemoj zanemariti ono za što si stvoren. Ispunit ćeš svoju svrhu za Boga. I vjerujem tom stihu. Bog ispunjava svoju svrhu u nama. Nemojte zaboraviti djelo svojih ruku. A mi smo djelo njegovih ruku. Hvala mnogo. Spomenuo sam kada sam jedan počeo da ima slobodnih mjesta za jednosatne razgovore sa Ronom i Steve-om. A do toga možete doći tako što imamo anketu za sam seminar. Stavio sam poveznicu upravo u chat. Ako vas zanima da razgovarate sa Ronom ili Steve-om, ispunite anketu, postavite par pitanja, odgovorite na par pitanja o vašem iskustvu na seminaru, ali ako želite da se čujemo i dogovorimo termin za sutra ili subotu ili u ponedjeljak, napišite ime, email i broj telefona. To je bilo jako dobro pitanje. Bold because just thinking about a couple of the people I know here. Znam neke ljude ovdje na pozivu. Well, I was going to call on you anyway. Okay, so Michal said something. Michal je nešto rekao. I read somewhere the following sentence. Pročitao sam negdje sljedeću rečenicu. Bog čeka i odgovara na naše iskrene molitve i naše odgovorno djela. Without being responsible in your deeds. Dakle, što je s molitvom ako nismo odgovorni u svojim postupcima? Koji je odnos između molitve i odgovornog ponašanja? To je pitanje. Znate li nekog ko je rekao, ne trebaš samo toliko moliti, nego i učiniti nešto? You know, that was really my first thought when on the last question. To mi je bilo prva misao za zadnje pitanje, prošlo pitanje. God does tell us we need to be busy and work. Bog nam govori da trebamo raditi. Ne trebamo biti lijeni, nego trebamo ići naprijed. I kad ta brzina i želja da idemo naprijed, razgovaramo s ljudima, tražimo načine da se napredimo, naučimo više. To vam omogućuje da naiđete na prilike. Really this attitude of, you know, today is a good day because the Lord made. Danas je dobar dan. Bog je stvorio današnji dan. On je moj stvoritelj. Ja ga znam, uvijek ima nade. Taj pozitivan stav, ustaću i krenuću i pokušati učiniti što je pravo. Kako god to izgledalo. I think good things just happen. Tako da i tada se dobre stvari događaju. That's a great question. Vratit ćemo se sad na ovo, Marija. Yeah, I think we also have done a number of seminars on looking for work. I mi smo napravili više seminara u poslu vezano za molitvu. Really, to not get alone. When you're working for... Ne trebate biti sami. Kad tražite posao, to je teško, stresno i naporno. Biti nezaposlen i tražiti posao. I znam mnoge ljude koji su dugo nezaposleni u Hrvatskoj. You know, there's a lot of language in the Bible about lightness and dark. U Bibliji se mnogo govori o svjetlu i tami, stvarima koje se događaju tami. Kako su to nadolazi ukrasti, ubiti i uništiti. Kad tražite posao, nećete nužno biti uvijek s ljudima. Tako da je to sjajna prilika, mudra stvar učiniti, biti s ljudima. A prayer meeting, otići na molitveni sastanak, redovito gdje će i drugi čuti više o vašim problemima i biti dostupani. Jer čak i ako ne tražite posao aktivno, čak i ako radite nešto volonterski, bit ćete oko ljudi i nikad ne znate, mnogi
mnogi poslovi se nalaze putem neformalnih kanala. To je nekad samo zato što ste vrijedni i dobro volontirati. Neko će primijetiti i reći, hej, neko traži posao, a ne želi prolaziti veliki proces. I to često susrećemo. Tako da nemojte se izolirati, jer ako ste izolirate, onda ćete biti deprimirani i onda će vam se činiti da sve loše. Tako da treba paziti na se toga. Neko je pitao da neko nije dobro čuo kada ste rekli savjet koji vam kćer dala, Ron. Ako možeš ponoviti što je to bilo. Što te je kćer savjetovala? Da, može. Pokušavao sam otkriti, proučavao sam što to znači moliti se bez prestanka. Jer razmišljao sam, moram raditi, moram razmišljati, imam puno posla. Dakle, kako ću onda otići na posao, raditi posao dobro i stalno se moliti. Pokušavao sam razmišljati što to zapravo znači. Moliti se bez prestanka. To znači trebamo imati stav molitve. Znati da je Bog s nama. Ili da se molite ili ne. Rekao sam to svojoj kćeri. Što misliš o tome? Da vam je savjet za nešto što ona radi u školi, ja sam usvojio na poslu, kada prođe kroz vrata, onda se pomoli na kraju. Dakle, samo da se sredi, da se fokusira. Znači, to su trenuci. Rekao sam, pa ja to mogu. Kad sam na poslu, sam imao toliko sastanaka, da sam mogao proći i 50-60 vrata dnevno. I onda sam se trudio to napraviti. Dakle, to je bilo to brzo fokusiranje, promjena razmišljanja. Dakle, brza misa o Bogu upućena, vezana za ovo ili ono. Možda sam rekao, nadam se Bože da će sastanak dobro proći, pomozi mi. I kad smo održavali seminar o tjeskobnosti u liderstvu, to me je smirilo u toku radnog dana, taj podsjetnik, da postoji neko koje je više od mene, s kim mogu razgovarati. To je mali trik koji nam može jako pomoći. Ako potražite udrugu Fokus na YouTube-u, snimka je od ponedjeljka ondje, i na engleskom i na hrvatskom. Stavit ćemo i ono Ronov seminar o pregovaranju i ovaj. Tako da možete potražiti na YouTube-u udruga Fokus. Naći ćete nove video snimke ondje. Steve, imaš li ti kakve misli? Bog gleda naše srca. Zna naše srce bez obzira na naše postupke. Kad imamo ispravan stav prema njemu u bilo kojoj situaciji, bilo da tražimo posao ili što god, kad se sjetimo mladog bogataša iz Luke 19, on je došao k Isusu i rekao, što trebamo učiniti da bih stekao vječan život? Ponovio zapovjedi. Budi, vrši zapovjedi. Mladić je rekao, pa evo, to sam učinio. I ovo je to dosta arogantno, jer niko to ne može savršeno ispuniti. Međutim, on se je smatrao pravednim. Budući da mu Isus pročitao srce, rekao je, onda prodaj sve što imaš i daj siromašnima. E, to nije bio odgovor koji je želio čuti. Znači li to da morate biti siromašni ako znate Krista? Ne, to nije bilo ono što je rekao. Čak su i učenici pitali, što tu pričaš? Isus je rekao, njemu je bogatstvo bilo važnije od bilo čega. I nije ga se htio odreći. Kada vrednujemo nešto, bilo neki posao ili bogatstvo ili moć ili što god, ako nam je to važnije od Boga, to nam postaje Bog, postaje nam idol. Bog nam neće pomoći da težimo za svojim idolima. Kad se molimo za nešto što nam je toliko bitno, da ne razmišljamo o Bogu, on nam neće pomoći u tome. Naše srce, ne mogu reći da će nam srce uvijek biti čisto, jer smo
slični, ali ako smo usmjereni na Božju volju za naš život, spremni smo podložiti se onome na čemu nas On vodi i tražiti njegovu volju u životu. On obećava da nas neće pustiti da gladujemo, piše u Mateju, i kaže da će nam dati sve što nam treba prema svojim bogatstvima i slavi. Da svakako možemo se pouzdati u njega. Ali on može reći da, ne, čekaj. I moramo se pouzdati da će nas on voditi u tome. Hvala. Pitao sam ljude kada su ispunjavali anketu koje je goruće pitanje. I odgovori su bili. Jesi ikad našao na situaciju gdje si suočen sa korupcijom, nepravdom, gdje si se morao moliti vezano za to? Nešto što je bilo vrlo ružno, što nisi vidio, što si smatrao ružnim dijelom svoga posla. Kako se moliti u takvoj situaciji kada se nađete na to na poslu? Šef je jedan tražio nešto što nije bilo etično. Prisiljavao me da u to učinim. Imao si nasilnika, šefa. I bilo mi je teško, jer bio je dosta moćan. I zapravo, sram me je reći da sam se malo i razljutio. Rekao sam, ne možeš mi to činiti, to nije u redu. Toliko sam se opirao da je rekao, ajde da se provozamo. Mislio sam da će me ubiti i zakopati u šumi zbog toga kako sam reagirao. Rekao je, ja sam te učio da budeš asertivan i da govoriš što ti na srcu. To si učinio. Ali nemoj to više ponoviti. Dakle, nemoj biti toliko nasilan. Trebao sam blago se odupriti, ali sam se morao odupriti. To je uspjelo, jer kasnije me je postupao dobro prema njemu, jer poštovao je što sam se usuprotstavio i što sam to učinio iz etičnih razloga. Dakle, molio si se za oporavak tog odnosa. Bilo je gorčine? Da, s moje strane. Malo smo se udaljili tada, ali vratili smo se ponovo, sredili stvari i mislim da je poštovao to što nisam htio učiniti bilo što neetično. Ron, imaš ti što reći? Isključen ti mikrofon. No, nothing really comes to my mind about. Ne, nemam situacije sa neetičnošću. Uvijek sam smatrao u našoj velikoj kompaniji. Mi smo morali ići na predavanja i davati predavanja o etici. Dakle, ovo je pravo ponašanje. And I know it wasn't true across the whole company, but I znam da to nije vredilo u cijeloj kompaniji, ali barem oko mene ljudi su pazili na takve stvari i nastojali činiti dobro. Ima još jedno pitanje. Nešto smo možda i dotaknuli, ali ovo je vrlo realna tema. Što ako je osoba po prirodi pasivna, dugo traži posao, nema odgovora, nije proaktivna, ne radi na sebi, kako da mu pomogne? There is an action component to everything we do. We pray. Postoji aktivna komponenta u svemu što činimo. Kada se molimo, tada i djelujemo. Bar seljak neće reći nahrani me Bože i onda gledati kako mu polja propadaju. Mora baciti sjeme. Bog će učiniti ostalo. Mi ne dajemo da stvari rastu. Ali mi moramo baciti sjeme. Kada se molimo i činimo i djelujemo, uvijek se pitam kako odrediti Božju volju. Uvijek se prosudi najbolje što možeš, hodaj. Kada naiđeš na vrata,
to onda nije bilo to. Odi drugim putom. Ajdeš na druga vrata, odi drugim, na drugu stranu. I onda ćeš naići na vrata, ali moraš hodati, ne možeš sjediti. Dakle, pasivnost, pasivnost je način na koji nećete naći posao. Bog neće samo... U Bibliji piše, ko ne radi, ne treba jesti. Dakle, trebamo biti odgovorni sa svoje strane, da budemo aktivni, da djelujemo. Neradno se vraćam na ovu temu, ali godinu i pol dana nakon mirovine malo sam ludio. Jer vozio sam vlak, kad sam radio, putovao cijeli dan, bio puno aktivnosti i kad sam došao s te brzine, da ništa, pitao sam se što ću raditi. 53 godine u mirovini. Molio sam se, nakon 18 mjeseci, molio sam, Bože, zatvorio vrata, ne ide. Treba mi usmjerenje. Što da radim? I had walked into a Bible study in a different city. Na biblijsko proučavanje? Ne u gradu u kojem sam živio, bio sam samo u posjeti. Naišao sam na čovjeka. John Featherstone se zove. John i ja smo bili na molitvenom sastanku. Jednom mjesečno smo se 5 godina molili od 2007. do 2012. za nešto konkretno. Evo, 2018. sredinom, naletim na njega, nisam ga vidio od 2012. On me pogleda, naletio sam na njega, pogleda me. I rekao sam, trebaš nešto učiniti. Rekao, dobro, što ti treba, Johnny? Imamo neka grupa globalno lidersko partnerstvo. Ti si čovjek. Nazovi ovog momka ovdje. Recimo da sam te ja poslao. Preporučio sam te da ti budeš govornik. To trebaš raditi, znam to. Pomislio sam, kako se ovo dogodilo? 24 sata nakon moje molitve. Sretim čovjeka kojeg nisam godinama vidio i rekao, evo, imam nešto za tebe. Nazvao sam i... I met Steve, but it just doesn't get any better. Nema bolje od toga. The truth, that is true, but it's the punishment. No. I'm spending time with some really one another 60 of us, right, Steve, on board. Dakle, družim se sa 60 divnih ljudi. Seven or eight, I'm not sure. Yeah. But with some really, really great mentors and družim se sa sjajnim mentorima, ljudima koje jako poštujem. Od tada sam upoznao i Nolana. And life has been so much more exciting than a retirement. Život je puno uzbudljiviji od kako sam u mirovini. Zapravo ne vjerujem u mirovinu. Sve je to greška. Nema mi smisla. Western thought process. Taj zapadnjački mentalitet mirovine kao dosegneš određenu količinu bogatstva i onda možeš uživati u tome svaki dan. I volimo uživati u životu. Ali Bog želi da radimo dok ne možemo. Kako to izgleda? Ali Bog jeste odgovorio na moju molitvu nakon 18 mjeseci zatvorenih vrata. Još 5 minuta. Neki su, par ljudi je spomenulo nešto slično. Mislim da to je paralela pitanje o tome. To je neki sramota moliti za posao. Neki kažu, ako pokrećete posao, pokušavate ga održati. I ako je ugodno, onda se pitate, da li je kršćanski moliti da moj posao napreduje? Imate kakve misli o toj spoznaje da u nama postoji ta ambicija? Molite da se nešto događa. Pitate se, radi li se tu o meni ili o Bogu, ili o sebičnom? To je čest problem za ljude ovdje. Imate li kakvih misli o tome?
imam ja. It's back to God wants us to work and he'll bless us. Ja sam to da Bog želi da radim. I ovisi u vašoj motivaciji. And I'll give you two stories. Me personally, I for a long time. Priče, ja osobno. Dugo nisam volio odlaziti na posao u motor, jer radili smo prenosnike, menjače, sive kutije koje su gotove za 30 sekundi. To mi je bilo dosadno neko vrijeme. Ono što je bilo zanimljivo u uspjehu posla bili su ljudi koji su donosili korist posla. Zamislite zapošljavanju tisuća ljudi koji imaju dobre poslove, koji će biti uspješni i prehranit će obitelj, mogu se brinuti za svoju štiru. Pa me posao počeo veseliti, jer utjecao je na živote ljudi. I have a mentor of mine. He's just recently retired and sold his company. Jedan moj mentor je nedavno otišao u mirovinu, prodao firmu. U pitanju jedna od najvećih kompanija te vrste u Americi. Vrlo uspješno. Vrlo drag čovjek. Bila je vrlo profitabilna firma. I što je učinio? Usmjerio je 80-90% svog novca u Boži posao. Usmjerio je taj uspjeh u glađenje siromašnih u Mijanmaru. Uhranjenje siromašnih u Mijanmaru. Znači, za ljude koji su gladovali u lokalnu zajednicu, koji su radili u pučkim kuhinjama. Motiviran je. Molio se za uspjeh. Na koncu, da, obitelj mu je dobro živjela, sve to u redu. To je možda samo bonus. Ali motivacija njegovog srca bila je da učini nešto uspješno i da usmjeri ta sredstva ka drugima. Razgovarali smo o tome, volim razgovarati s njime, jer jako jasno gleda na život. Kaže, čini dobre stvari i to s razlogom. Steve, daćeš nam još jedan odgovor, zadnji. Jer jedno slično pitanje je došlo sada, pa ću pročitati, pa evo, možeš ti odgovoriti. Sreo sam čovjeka koji je bio vrhunski sportaš, kad se obratio, ostavio je karijeru, rekao da Bog mu je rekao, nemoj to više raditi, bio je međunarodni sudac, sportski, sad imao je petero djece, žive u siromaštvu, i rekao je, Bog želi da se tako pouzdajemo njega. Je li siromaštvo svetije? Je li bogatstvo možda problem? Koji je odnos između ekonomske dobrobiti i vjere u Boga? Jedan od stavova je, kaže, blaženi su siromašni duhom. Kaže, siromašni novcem, siromašni duhom. Što to znači? To znači ponizi pred Bogom. Svaćamo da je on taj koji daje i posjeduje sve što imamo. Jesmo pozvani živjeti u siromaštvu? Netko možda je, ne znam. To je između Boga i te osobe. Ima bogatih ljudi. Je to grijeh? Ne. Mnogo je bogatih ljudi. Svaki put, inače, tema novca je najspominjanija tema u Bibliji. Znači, ona je knjiga o financijama. I uvijek govori istu stvar. Tvoje blago na nebu, a ne na zemlji. A to ne znači da nemaš blago na zemlji. To znači da je tvoje srce okrenuto k nebu. Pogledajmo Joba, on je bio bogat čovjek, bio pravednik, hodio je s Bogom. Bog je proveo kroz muke i onda mu je vratio to sve. Kad Bog govori o bogatstvu, kaže, teško je bogatašu ući u nebo. Kao devi kroz gledane uči, ali to znači, ako ti je to Bog, ako ti je novac postao moć, tvoj Bog, to ti je bitnije od tvojeg hoda s Bogom. Da, on to neće blagosloviti, jer on ne želi biti na drugom mjestu. Prva zapovjed jeste, ljubi gospodina Boga svojeg srcem, umom, snagom i dušom.
Ja, ne znači da ćete izvesti siromaštvo. Ja li si siromašan? No, nije siromašan. A gdje je naše srce? Hoćemo li varati da dobijemo blago? Hoće nam ono biti najvažnije? Ili ćemo se pozvati u Boga da nas blagoslovi, da da što trebamo? I nemam problem prijeti svoj posao. Sve možete dovesti pred Boga, osim grijeha i svojih idola. Sve drugo. Ono je najbolji prijatelj. Isus hodi s nama i ono je najbolji prijatelj. Ako smo čistog srca, možemo sve dovesti pred njega. Hvala. Sad ćemo ovo sjajno mjesto da zastanemo. Završimo. Puno hvala što ste bili s nama. Steve i Ron. Nije bilo dramatično kao prošle godine, ali bilo je divno. Družiti se s vama 3 dana zaredom, razgovarati, ispuniti. Možete ispuniti anketu i možete mi reći želite li razgovarati s Steveom ili Ronom. Ako trebate ići, nije problem, niko se neće ljutiti ako trebate otići, ali ako imate neko pitanje koje još nije odgovoreno, imamo još 10 minuta, možete ostati uz nas, postaviti završeno pitanje. Ali volimo završiti na vrijeme, kao što smo i reklamirali, tako da slobodno, ako želite, možete otići. Drago nam je što ste bili s nama. Ovo je kraj formalnog dijela programa. Hvala da ste sudjelovali. Čuli ste dosta dobrih ideja za vlastite nedaće i molitve. Neki su ljudi rekli, kažu hvala na organizaciji i sjajnim gostima, na ohrabrenju i motivaciji. Radujem se novim sastancima ove vrste. Ima još neko nekakvo pitanje? Mislim da je neko čekao na nešto. Pa imamo još 7-8 minuta za to. Još uvijek imamo 19 ljudi. Zanima li još nekoga još nešto možda? Dragica, I'm so glad to see your face because most people have. Drago mi je što te vidim. I don't know Slovenian, but if you can write in Croatian. Ne znam slovenski, ali ako možeš na hrvatskom napisati i engleskom. Yeah, it's good to see you, Dragica. Dragica, drago mi je što te vidim, Dragice. Radi u sličnoj neprofitnoj organizaciji. Nisam je neko vrijeme već vidio. Need to support each other. Yes, we do. We do. I hope that everybody, that you're doing okay in Slovenia. Nadam se da ste dobro u Sloveniji. We've had a lot of COVID again in the last month or something, haven't you? Imali smo dosta slučajeva COVID-a u zadnjih mjeseci nešto. Yeah. But we trust in the Lord. Yes. So. Uzdajemo se u Boga. I would like to thank you very much. Zahvaliti. It was really helpful to me. Bilo mi je vrlo korisno ovo. Naučila sam mnogo toga što će mi koristiti. Sada moram ići. Ispred crkve sam. Imam tu preko posla, tako da pozdravljam vas. Somebody asked a question too about like neko je pitao, being challenged with is it ever okay to do things that are illegal or kind of, je li ikada u redu učiniti nešto ilegalno? Let's say, kako zaobići birokraciju? Did you have any experiences of being frustrated? Jeste vi imali takvih iskustava? Procedures, maybe even things that weren't even quite an issue. Jeste morali jesam se ikad molio protiv duha birokracije? Well, we're called to honor our employers and poštovanje
prema poslodavcima i vlastima. Jer bismo kršili Božji zakon. Dakle, da, držat ću se pravila, ali tako sam utvrdio da su mnoga pravila samo smjernice. Ja sam uglavnom, ako je bilo nečega što mi se nije činilo u redu, mogao da sam otići k šefu. Šef bi mi pomogao da odlučim je li u redu zaobilaziti pravila u toj situaciji, jer pravila ponekad nisu tako truta kao što mislite. To su više menadžerska očekivanja i smjernice, ali nekad imaju više smisla, nekad manje. Ali uvijek sam tražio da se složimo. Ron, ti si mi pričao ranije tome kako se znao ući u prostoriju puno radnika u tvornici, velikih, snažnih umaka koji su bili koji su legendarni po tome što se vole sukobljavati. Kako ti je molitva pomagala u situacijama gdje su u prostoriji ljudi koji viču jedine druge i gdje zamalo da ne dolazi do nasilja? Imaš kakvih misli o tome kako se pouzdati u Boga? Kako ti je to pomoglo u tim trenucima? Kad bi postalo teško, prošlo je dosta vremena. Sjećam se ranije. We could be with some really tough, and I think it was more of an act sometimes. Union stewards sometimes show. Da nekad sindikalisti znaju malo glumiti, staviti se važni, kad se suprotstavljaju s menadžerskim timovima. Ali stvarnost je da smo svi slabi, svi smo ljudi. Par stvari sam uvijek imao na umu, kad bi postalo žestoko. Kako bih mogao svjedočiti o Kristu ovoj osobi koji viče? Ako ja počnem. Ako ja pokažem da ja mogu biti jednako opak kao i ta osoba, vjerojatno mogu, pogotovo u mladosti. Bio sam sportaš u velikoj školi u Americi. Bio sam snažan. And I worked out probably every day of my life, my whole life. Vježbao sam svaki dan. Physically strong. Uvijek sam bio fizički jak. And thought I was, you know, so. But I smatrao sam da jesam. Ali gledam takve ljude, kad postane gadno, kako ćemo, kako ćemo postati prijatelji ako sada od sve? But also, I think the Lord has always allowed me to... Bog mi uvijek omogućavao where we need to be as a group and da pazim, da budem fokusiran na ono gdje trebamo biti kao grupa, što postići. Kad sam radio kao u Fordu, u početku je bilo dosta napeto i nezgodno. Razmišljao sam, neko se mora promijeniti, gdje će to početi? Odnosio bih se dobro prema ljudima i vidio sam kad bi se ljudi uzrujali i vi ste mirni. Oni ne znaju što će. To nije normalno. Nije zabavno mlatiti nekoga koju neće uzvratiti. Proces koji sam ja često naučio jeste na gdje odgovarajte blago, što je biblijski. I kada se stvari preokreće i ljudi će reći što se događa? Ovo nisam očekivao. I onda dođete do stvarnog razgovora. U konačnici, ako steknete prijatelja, imate priliku i za duhovni razgovor. Neću reći da sam savršen u tome, ali mi je pomoglo da ostanem fokusiran. Jedna od stvari koje Ron pokazuje, ja se slažem, jesu izreke 15.1 blag odgovor odvraća gnjeve. Dok grube riječi pokreću gnjeve.
Dakle, kada blago odgovorite. I često sam se služio time da bih smirio situacije. Blagim odgovorom. Jednostavno, stvari se smire. To su sjajne misli. Zamišljam kako bih pred ljutitom osobom, kako bih osvjedočio kad bi se i ja naljutio. Kako bismo razvili taj odnos. To su odlične odgovori. Hvala vam svima što ste bili s nama ovdje. Hvala svima koji su nas pridružili. Što su dali priliku u ovome u svom životu. Znam da smo svi u raznim situacijama i susrećemo se s različitim problemima, ali nadam se da ćete upamtiti barem da je Bog stalo do vašeg posla. On je prisutan s nama u poslu, u svemu tome. I on želi da budemo svjedoci za njega na tim mjestima. Nadam se da će vas to ohrabriti. I slobodno ispunite anketu za večeras. Future. If you're not, also if you heard about this through Facebook or something, čuli za ovo preko Facebooka ili na drugi način, javite mi želite li da vas stavim na mailing listu. Hvala svima što ste bili s nama. Steve Ron, hvala vam na vašem vremenu. Nadam se da se vidimo uskoro uživo u Hrvatskoj. Na jesen ili na proljeće iduće godine. Hvala. Ugodna vam večer.